Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim apostolima, ne bojte se oni koji ubijaju tijelo, ali duše ne mogu ubiti. Bojte se više onoga koji može i dušu i tijelo pogubiti u paklu. Ne prodaju li se dva vrapca za novčić? Pa ipak, nijedan od njih ne pada na zemlju bez oca vašega. A vama su i vlasi na glavi sve izbrojene. Ne bojte se dakle, vredniji ste nego mnogo vrabaca. Tko god se dakle prizna mojim pred ljudima, priznaću se i ja njegovim pred ocem koji je na nebesima. A tko se odreče mene pred ljudima, odreći ću se i ja njega pred svojim ocem koji je na nebesima. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, razmatrati o vrijednosti žrtve poprilično je izazovan trenutak. Trenutak u kojem ćeš ili biti krivo shvaćen ili nećeš dovoljno reći. I jedno i drugo postaje pomalo nezgodno. Uvijek se vuku neki određeni repovi i poprilično je zahtjevno, ali i potrebno sabrati svoje misli razmatrajući o žrtvama. Bilo koji sistem, bilo koji pokret, bilo koje udruženje ima svoje žrtve. Svoje i tuđe žrtve. Žrtve koje netko učinio njima i žrtve koje su one učinili drugima. Svjedoci smo posljednjih vremena kako komemoracije za žrtve stvaraju ili kriva tumačenja ili repove zbog kojih pomalo se gubi smisao tih komemoracija. Možemo li se složiti da svi imaju svoje žrtve koje oplakuju? Samo je pitanje na koji se način i koji je smisao oplakivanja i komemoriranja tih žrtava. Je li zaustaviti svoje misli na tim ljudima koji su ili nestali ili ubijeni, ili nastavljati neke obračune zbog koji su i oni sami u svoje vrijeme nastradali. Mi večeras kao vjernici okupljeni pred licem Božijim, želimo moliti za 13 svećenika i redovnika koji su u različitim vremenima nastradali, ubijeni. Nekima od njih se ni groba ne zna. To je samo po sebi poprilično bolno. Traži svoje odgovore. I ako nismo u mogućnosti zapaliti svijeću na mjestu njihovog groba, nama poznatog, onda barem možemo zapaliti svijeću pred oltarom na kojem ćemo moliti sve moguće Boga da primi njihovu dušu u svoje krilo. No, kao što svaka misa nije samo rezervirana za nekog pokojnika, nego je misa za sve, tako i ova misa u svojim molitvama Bogu prinosi žrtvu za sve žrtve svijeta, svakog sistema, svakog udruženja, svakog usmjerenja. Svi koji imaju žrtvu zbilja su preporučeni za molitvu svemogućem Bogu. I mi kao vjernici moramo prvenstveno
se zaustaviti na molitvi. Molitvi koja nas čini velikima. Molitvi koja nas uči mudrosti života kako bi se određene stvari ne bi ponavljale. Mi večeras se spominjemo 13 svećenika i redovnika. A statistike su poprilično teške koje govore da je tijekom Drugog svjetskog rata nastradalo, ubijeno sa znanim i neznanim grobom preko 663 crkvene osobe. Mi ćemo u molitvi spomenuti 8 redovnika svećenika Franjevačke provincije Presvetog Otkupitelja, a u toj istoj provinciji, našoj provinciji, nastradalo je ne samo 8, nego 44 fratra. Spominjemo se jednog fratra iz Hercegovačke provincije, a iz te iste provincije, pored tog jednoga, ubijeno je na različite načine 66 svećenika redovnika. Spominjući se 4 svećenika Splitsko-Makarske nadbiskupije, moramo spomenuti da pored njih četvorice, sve skupa 23 su na različite načine smaknuti i ubijeni. I postavlja se osnovno pitanje, tko je ubio ove svećenike i bogoslove? Redovnike. Tko je im učinio loše? Po nekim već poznatim podjelama stvara se crno-bijela varijanta po kojem određena oznaka na kapi postaje preduvjet dobra ili zla. No pokušao bi večeras radije, razmatrajući njihove žrtvi, stvari pristupiti na drugi način. Razgraničio bi branitelje domovine od branitelje ideologije. Bez obzira pod kakvim su znakom ratovali. Razlika između branitelja domovine i branitelja ideologije je upravo u tome što branitelj domovine istinski brani svoje, ali koliko je moguće na ispravan način. Taj će istina nauditi neprijatelju, čak ga i ubiti, ali će se pobrinuti da mu se groba zna. Istovremeno će paziti da sa zarobljenicima i nemoćnima postupa pažljivo. Pravom branitelju domovine ne trebaju nikakve konvencije da ga upozore, nego istinska ljubav za domovinu pokazat će mu da prvenstveno bude i ostane čovjek. Branitelj ideologije, s druge strane, bez obzira kakav znak na kapi nosi, taj će, da bi ideologija kao takva bila sačuvana, ako treba nauditi svome, a protivnika ne samo da će ubiti, nego će se pobrinuti da istovremeno čuvajući svoju ideologiju zatre istinu o stvarnom stanju. Branitelj ideologije ne poznaje ni zarobljenika, ne poznaje niti nemoćnika, nego istinski brani ono svoje ludo kako bi sačuvao svoju glavu. Zanimljivo je primijetiti, bez obzira u kojoj vojsci bio branitelj domovine, taj će upozoravati svoga da ne radi zločin. Dok će istovremeno branitelj ideologije ubijati onoga koji ga upozorava da čini loše. Vjerujem da upravo ovakvom podjelom stvaramo onu pravednu podjelu po kojem će oni koji su pravi mirno spavati, a oni koji nisu uvijek se pitati što im nedostaje. Sveta misa nije pozornica prozivanja, nego prostor u kojem ćemo prinoseći žrtvu Bogu za žrtve, moliti za one koji su te žrtve prouzročili, kako bi se obratila njihova duša, kako bi se taj demon mržnje zaustavio barem u nekom trenutku.
Kroz povijest smo mogli primjećivati poprilično lijepe geste mnogih na svijetu po kojem su i najveća neprijateljstva ušla u realnost pomirenja. Zanimljivo je recimo spomenuti gestu poljskih biskupa 65. godine koji su poslali poruku Nijemcima kako bi bilo lijepo oprostiti i zatražiti oproštenje. I pri tome nisu prozivali one koji su u Poljskom gazili, nego su prvenstveno upozoravali da nepravda se ne čini samo jednom, nego se može učiniti drugi put samo sa suprotne strane. Pomirenje nad žrtvama je izvrsan trenutak po kojem će se razlučiti dobro od zloga. I stoga nije rješenje ni u kakvoj polemici i u daljem hladnom ratu, nego u početku dijaloga. A misa nas uči da je žrtva Bogu pomirenje među ljudima. Stoga, brate i sestro, spominjući se ovih žrtava Bogu, pokušajmo zbilja kao ljudi stvarati ozračje u kojem bi, pamteći njihovu žrtvu, stvarali odnos, pretpostavke onog ljudskog pomirenja. Neko će reći da je zaborav ljudska stvar ili ljudska slabost, ali molba za oprost je apel usmjeren onome koji je doživio nepravdu, da bi pogledao na tu nepravdu milosrdnim Božjim očima te izrazio pristanak za novi početak. I ne bi želio da se ovo misno slavlje promatra bilo kakvom revizijom povijesti, nego prvenstveno spašavanje povijesti naše duše. Jako lijepo je na udbini, na mjestu u kojem se spominjemo svih hrvatskih mučenika, bez obzira s kakvim su se znakom borili i na kojoj strani su bili, nekadašnji gospićki biskup Milan Bogović izrekao jednu znamenitu rečenicu po kojoj je pozivao i poziva na okupljanje posmrtnih ostataka, posebice onih koji su još uvijek razbacani po raznim jamama. I kaže, htio bi naglasiti da ovo nije bitka krajnje desnice za neke poražene snage u ratu, nego da je to krvavska bitka za ljudsko dostojanstvo svake žrtve, bez obzira na kojoj strani poginula i u kojem narodu pripadala. Još uvijek vjerujem, kaže biskup dalje, da u toj bitci nećemo doživjeti poraz. Bio čovjek, domobran, ustaša, partizan, četnik, fašist, komunist, on nikada i nigdje nije otpad. A smrću se gubi svaki razlog neprijateljstva i osvete. Upravo u takvom ozračju, brate i sestro, promatrajmo ove žrtve koje su izabrale svjedočiti za Boga zbog svoje vjere i pozivaju nas na vrijednost tog svjedočenja u sve dane našeg života. Promatrati kroz vid žrtve bilo kojeg agresora promatrajmo prvenstveno Božjim očima. Bog je taj koji život daje i oduzima, Bog je taj koji čovjeka nagrađuje i kažnjava. Neka bude Božja volja. Amen.